Jedan je srpski portal prekjučer objavio kako Ivan Perišić iz PSV-a prelazi u nogometni klub Novi Pazar. Odmah sam objavio šaljivu i malo ironičnu priču na štokajući "Zavirite, još se gleda". Par dana prije toga analizirao sam prenapregnute, ksenofobične i nervozne ratne govore srbijanskog predsjednika Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodiga povodom vojno-redarstvene operacije Oluja. Baš su ga zabrijali, ni tračak bolje budućnosti nisu ponudili, samo rat, rat, rat. Teško narodu s liderima takve retorike. Oni od Srbije čine pašaluk, ne u zemljopisnom smislu ili u veličini granice, stisnu se mislećim Srbima duše od tih govora i nestane prostora za slobodno disanje. To je takva vrst pašaluka. A onda skužim koliko je taj portal koji je nabacio laganu zezanciju na ono što je predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić održala strastveni politički govor. Ali prije nego to malo podrobnije objasnim, samo jedno malo zajedničko prisjećanje, tek da uđemo u kontekst te senzacionalističke, a zapravo duhovite objave na tom portalu o Perišićevom nastavku nogometne karijere u Novom Pazaru, koja je zapravo govorila o nečem sasvim drugom. Dakle, tijekom nedavne utakmice Hajduk-Istra na stadionu Poljud, na Split se sručilo strašno olujno nevrijeme, nebo se otvorilo i utakmica je bila odgođena gotovo sat vremena. Tijekom čekanja na tribinama, navijači su masovno zapjevali pjesmu Kiša pada, Srbija propada, vjetar piri, Hrvatska se širi. Samo pjevači znali su što ih je inspiriralo na tu pjesmu i na to pjevanje. Jel kišurina koja je u slapovima slijevala se, jel atmosfera mimohoda vojnih sigurnosnih hrvatskih snaga u Zagrebu, jel sjećanje na vojno-redarstvenu operaciju Oluja, jel Thompsonov koncert, jel što drugo, tko zna što ih je inspiriralo. Uglavnom, pjesmi su slijedili povici "Ajmo ustaše", kao i poznati slogan koji neki nazivaju starim hrvatskim pozdravom, a neki nemaju dileme da je to zapravo ustaški povik za dom. Preostali dio stadiona odgovorio je, naravno što bi drugo odgovorio, spremni. Još se ne zna jesu li policije i pravosuđe nešto poduzeli vezano za to ili još vijećaju o tome je li to bio samo umjetnički izričaj, a u umjetnosti je sve dozvoljeno. Recimo, internetom se širi objava kako je Tomašević dao izdašna sredstva jednoj udruzi koja se bavi umjetničkom djelatnošću, a zaštitni znak joj je predstava da svinjama čita novele i drame svjetskih klasika. Pa tko razumije, umjetnost je to. Sad, ne znam ja je li završena procjena za Poljud, jesu li gledatelji bili opijeni, ako je tako procijenjeno, možda umjetničkim muzama dok su pjevali to što su pjevali, ili su veličali ustaški režim, za što po Evropama fasuje se znatna novčana i ina kazna, a ni hrvatski zakoni nisu baš nježni. Uglavnom, tijekom događaja ili ti umjetničke predstave shvatite kako vam odgovara. Procjenjuje se da je na stadionu više od 20.000 ljudi sudjelovalo u ovakvom skandiranju. To je izazvalo lavinu reakcija i političkih osuda, ali i izostanak ozbiljne reakcije disciplinskih tijela HNS-a i nogometnog kluba Hajduk. Mislim da je to sasvim logično. Oni se ne razumiju u umjetnost pa čekaju da se neka akademska komisija sastane i procjeni što je to zapravo bilo na Poljudu. Do sada se nije sa sigurnošću znalo ni je li se u Hajduku razumiju u nogomet, kakve je Hajduk rezultate imao, ali izgleda popravljaju se stvari od kako je Livaja na teren istrčao s promijenjenom frizurom. Oni koji vjeruju u pegule to ne odobravaju,
Ali praznovjera nema veze ni s umjetnošću, ni s nogometom, pa ću jednom drugom prilikom o pegulama u takvim situacijama. Puno se o tom događaju na Poljudu pričalo, kod nas, a još više u Srbiji. Uglavnom, predsjednica Skupštine Srbije, Ana Brnabić, shvatila je to kao ustaške povike i skandiranje i rekla je kako je to jezivo. Citiram je: "Jezivo je čuti skandiranje hrvatskih navijača na utakmici u Splitu." I istaknula je: "Takvi povici reflektiraju ozbiljan problem u hrvatskom društvu, pogotovo jer se događaju u sklopu sportskih manifestacija koje bi trebale promovirati zajedništvo, a ne mržnju." Brnabićka, onako temeljita kakva je, proširila je priču i ukazala da ovakvi incidenti govore o manjku vladavine prava u Europskoj uniji kad se radi o zaštiti manjinskih prava i borbi protiv ekstremizma. Taj njen političko, povijesno, pravno, filozofski osvrt odmah je inspirirao Hajdaš-Dončićev SDP i oni su obznanili akcijski plan kojim će se jasno razgraničiti tumačenje umjetničke predstave i razgraničiti to od ustaškog dekora u političke svrhe. I da zaključim, reakcija portala na ono što se događalo u Splitu bila je priča o Perišićevom prelasku u Novi Pazar. Portal se narugao Hajduku i njegovoj epizodi s kiša pada, tako da je između redaka napisao kako Hajduk nije dovoljno dobar za Perišića. On je Hajduku trebao kozeblom sunce, ali mu je zato Novi Pazar po volji i bolji mu je od PSV-a. Bili su zanimljivi komentari ispod tih objava koji su prenijeli svi, i oni mali i oni veliki mediji. Stvar je bila kulminirala toliko da se i nogometni klub Novi Pazar morao oglasiti demantom. Taj portal pokazao da je puno bolje na ono što ti smeta odgovoriti zezanjem nego ratnim pokličima i retorikom kao iz govora Vučića, Dodiga i Brnabić. To je tako u životu, a moglo bi biti i u politici. Odnosi bi bilo puno relaksiraniji, pogotovo kad je iza Hrvatske velika oslobodilačka vojna pobjeda i nikome nismo ništa dužni. Pa i tamo gdje se radi o svetinjama i pogotovo tamo. Dragi gledatelji, želim vam ugodan vikend ma gdje bili, a sutra, kao i svakoga dana, vidimo se s novom temom, s novim videom na Štokajči. Ako još niste zapratili ovaj YouTube kanal, učinite to. Ovdje ima ono čega nema na televizijama i u novinama. Čitajte između redaka gledajući Štokajču i lijep vam pozdrav do sutra kad se vidimo s novim videom.